Jeste li ikad posjetili Hrelić? Nedjeljna jutra u Zagrebu rezervirana su za Hrelić. Poznat je kao buvljak jeftine rabljene robe, ali tamo ćete pronaći sve od automobila do grincajga za juhu. Mi smo došli rano ujutro kako bismo izbjegli vrućinu. Najvažniji savjet kojeg imamo ako na Hrelić idete ljeti je: oboružajte se šeširima i kremama za sunčanje. Na Hreliću stvarno vrijedi ona stara, od igle do lokomotive. Tamo možete kupiti rabljenu odjeću, obuću, modne dodatke, igračke, alate, posuđe, knjige, bicikle, ukrase za dom, namještaj, mobitele. Cijene se kreću od 1 eura pa nadalje. Naći ćete i ponudu 3 za euro. Za sve se može cjenkati, pa konačna cijena ovisi o vašim vještinama pregovaranja. Inače, sve što sada košta euro, prije ste mogli kupiti za kunu, tako da inflacija nije zaobišla ni Hrelić. Kad ogladnite, pojesti možete u jednom od ugostiteljskih objekata na Hreliću. Velike ćevape platit ćete 6 eura, grah 3 eura, a hamburger 4 eura. Drugi savjet za kupnju na Hreliću je: pažljivo gledajte. Dragulji se često kriju u hrpi drugih stvari. Tako smo mi pronašli časopis iz 1878, stari radio, pisaću mašinu, lijepu starinsku klupu za telefon i komodu, ali i mali željezni tricikl koji je prodavaču služio kao stalak. Kažite nam u komentarima koliko često posjećujete buvljake.